problemu, ja ću ti kratko to reći. Evo, ministrice, možete nam reći, znači, uveličavanje cijena hrane. Trgovci su govorili da im to predstavlja problem, jer se može dogoditi da je proizvodna, odnosno ulazna cijena jednaka onoj po kojoj bi trebali prodavati u trgovačkim centrima. Kako spriječiti to? Može li se dogoditi zbog toga i nestašica hrane i zašto niste išli možda na tu varijantu što su oni predlagali ograničavanja njihove marže? Pa najprije treba reći da se ovakve mjere donose iznimno, rijetko, iznimno, ne lako i da je ovo jedan trenutak specifičan, to vidimo po ogromnom rastu cijena energenata, ali i sirovina, drugih sirovina tijekom 2021. godine, osobito u prvoj polovici 2022. godine. Ne očekujemo nestašice, izabrani su artikli, razgovaralo se, vodio se zakonit i potreban i pravovremen dijalog sa predstavnicima svih u lancu opskrbe hranom i mjera je donesena na 3 mjeseca kako bi se doprinijelo očuvanju, pored ostalih mjera, kako bi se doprinijelo očuvanju kupovne moći hrvatskih građana. A što to netko ne poštuje, oprostite, ako u nekom trgovačkom centru cijene ne budu snižene? Dakle, za zakon o iznimnim mjerama kontrole cijene prilagat će Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja, jednako kao i ove odluke. Detalji ovakvih odluka su uređeni tim zakonom koji sad već dugo traje, no rijetko se koristi. Znači, bit će kazne? U ovom trenutku ja vam ne mogu reći u prijelaznim odredbama zakona na koji način su definirane kazne, ako su definirane. U svakom slučaju proveli smo intenzivne konzultacije, ne očekujemo prekršaje te vrste, očekujemo na temelju dijaloga, dobre suradnje, zajedničkog cilja i održanja kvalitetnog lanca priuštive hrane za hrvatsko stanovništvo u ovim vremenima koja nisu laka, koja su i neizvjesna. Očekujemo suradnju, uopće ne očekujemo da neće biti pridržavanje. Kada cijene stupaju na snagu? Odmah. Odmah? Da, ovo su odmah. Znači odmah? Ovo... Šta, od sutra? Od sutra, kad? Dakle, predlagatelj ove odluke je Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja, usvojila je vlada, cijene se primjenjuju, dakle cijene će se primjenjivati stupanjem odluke na snagu. Zakon o nepoštenoj trgovačkoj praksi kaže da onaj ko prodaje proizvod ispod nabavne cijene mu prijete kazne do 5 milijuna kuna. Šta ako neko ne može nabaviti mlijeko ispod 7,99, a mora ga prodati po 7,99, a kupio ga je po 9. Provedene su konzultacije s dionicima u prehrambenom lancu, dakle s onima i koji otkupljuju, koji prodaju na veliko, s onima koji prodaju na malo. Takav dijalog je bio zakonit, usklađen s pravilima tržišnog natjecanja. Ne očekujemo prekršaj ni po jednom drugom zakonu.